Pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal i u moj novi video u kojem s vama dijelim kako sam s minimalno sredstava preuredila svoju spavaću sobu na način da sam promijenila boju ormara koristeći samoljepljive folije i dodala još nekoliko jednostavnih detalja. Tako da u ovom videu možete vidjeti detaljne upute kako zalijepiti samoljepljive folije na ormar, savjet kako postaviti ovaj tip polica na zid, kao i dobiti inspiraciju za jednostavnu dekoraciju svoje sobe. Ako vam se video svidi, ne zaboravite kliknuti palac gore, podijelite ga s prijateljima koji bi ovo moglo zanimati, javite mi se u komentarima, a ako ste novi na kanalu, pretplatite se za više mojih videa. Možete me posjetiti i na Instagramu za više mojih svakodnevnih sadržaja, a sad stisnite pauzu i pripremite si kavu ili čaj jer će ovaj posao potrajati, pa onda možemo krenuti. Folije koje sam ja koristila su mat bijele s reljefnim uzorkom pravog drveta. Kako sam ja lijepila ormar s jednostavnim linijama, to je uvelike olakšalo lijepljenje jer su površine ravne, ali je u svakom slučaju prvi korak rastaviti ga na dijelove. Kod mene su to bila samo vrata, pa sam samo trebala odšarafiti ovu masku i skinuti vrata, što moram priznati nije bilo nimalo jednostavan posao, pa zato želim s vama podijeliti svoje iskustvo, odnosno pokazati vam kako se ona skidaju ako imate isti tip ormara. Na vrhu vrata s unutrašnje strane se naime nalaze po dvije male kvačice koje je potrebno pritisnuti prema dolje u isto vrijeme i potom izvući vrata. To nije nimalo lako, pa se nemojte čuditi ako vam zapne. Sljedeće je bilo obavezno skinuti ručke i to je u principu bilo to što se rastavljanja tiče. Dijelove je prije lijepljenja obavezno potrebno dobro prebrisati od prašine jer inače folije neće dobro prijanjati. Sljedeći je korak izmjeriti dio folije kojeg ćemo lijepiti i tu dobro pazite da dobro izmjerite jer ako ste odrezali premalo gotovo je i foliju možda nećete moći iskoristiti. Sad lijepljenje. Tu osobito želim podijeliti svoje iskustvo jer je početak najgori i zapravo učite na greškama. Ja sam naime započela s lijepljenjem na bočnoj strani samog vrha vrata i nastavila dalje. Princip lijepljenja je općenito takav da kako odljepljujete zaštitu, malo po malo koristeći neku krpicu, njome čvrsto prelazite po foliji dok u potpunosti ne prione na površinu. Ja sam to i radila, ali je nekako sve nešto zapinjalo, bilo prepuno nabora i morala sam se baš pomučiti da prione, ali kad bi došla do druge strane opet bi zapelo i tad sam shvatila da sam pogriješila u tome što sam počela s boka, pa sam odlijepila foliju i pozicionirala je tako da ona komotno prione na plohu vrata i kad sam to napravila dalje je sve teklo izuzetno glatko. Također, budući da se ponavljaju dijelovi namještaja koji se lijepe, vidjet ćete da ćete nakon prvog otkrivati neke bolje načine kako nešto napraviti, pa sam ja tako na sljedećim vratima bolje izvela ovaj dio oko šiber kvačica. Iako po ravnoj površini lijepljenje folija ide glatko, ako se dobro postave, ipak treba biti precizan i strpljiv, odnosno paziti da ne ostaju mjehurići zraka. Ako koji sitni i ostane, to zaista nije problem, ali ako ih ima više ili su veći, to definitivno ne želimo. Nakon što zalijepimo samu plohu, dolaze na red stražnje stranice koje su isto pipkave, iako ne izgledaju tako, i tu vam samo želim reći da ne pokušavate postići da vam i sa stražnje strane bude sve lijepo ravno zalijepljeno, jer je to nemoguće postići, a taj se dio i nakon ne vidi, pa zaista nije vrijedno brige. Pa samo pazite da je bočni dio lijepo zaljepljen, osobito na kutovima, pa možete vidjeti kako sam ja to napravila. Kad su prva vrata bila gotova, sa sljedećima je išlo puno glađe, da ne spominjem s trećima i četvrtima, koje sam doslovno već odradila rutinski.
Kako sam već rekla, na drugim vratima sam odmah u startu ispravila pogrešku s kvačicama na vratima jer sam shvatila da ti dijelovi moraju biti slobodni, pa sam ih odmah ostavila otkrivene. Kod bočnih stranica ormara sam poučena iskustvom od vrata odmah započela pravilno, pa mi nisu predstavljala problem. Zapravo nisam vam rekla da kad sam radiš, malo problematičan dio je masni papir koji se odljepljuje sa folije jer stalno zapinje, zbog čega se folija gužva. Nije to za nju toliki problem jer je zaista zahvalna i jednom kad se prilijepi kao da postane dio namještaja, ali ako se dogodi baš neki jači nabor, to se ipak vidi. Tako da bih vam samo savjetovala, ako imate žrtvu da vam asistira satima dok ovo radite, bilo bi idealno ovo raditi udvoje, tako da druga osoba odljepljuje foliju, a vi ju prijanjate. Unutrašnju stranu ormara sam odlučila oblijepiti samo do dijela koji će se vidjeti dok su vrata zatvorena i još malo unutra, i tu je zapravo bio najvažniji dio odrezati foliju ravno, što nije baš jednostavno iz ove pozicije, pa sam se poslužila letvom maskom od ormara. Nije ispalo savršeno, ali je zato bilo puno bolje s ovom drugom stranom jer sam foliju mogla odrezati prethodno. Ovaj drugi bok ormara sam odlučila ostaviti u staroj boji jer se on ne vidi iz nijedne perspektive osim kod ulaska s balkona, a s te strane je onako bolje da je u staroj boji jer sam taj mali kut iskoristila tako da u njemu stoji drvena stalaža u boji drva. Slijedio je gornji dio ormara koji nije bio problematičan sam po sebi, već su to bili kutovi, odnosno spojevi koji koliko god se trudili jednostavno nikako ne mogu ispasti savršeno. Na drugom ormaru sam se zapravo poprilično približila tome, što ćete moći vidjeti, ali u svakom slučaju će vam trebati dorada, a koju napravite ili tako da popravljate s komadićima originalne folije ili koristeći izolir traku, što ću vam kasnije pokazati. Na gornji dio sam još zalijepila jednu tragicu jer sam shvatila da će se i taj dio vidjeti između vrata, a isti princip sam ponovila i na donjem dijelu na kojem sam shvatila da uopće neću morati lijepiti najdonju masku jer se nimalo ne vidi iz niti jedne perspektive. Izolir traka može biti jako korisna za ove spojeve jer bolje prijanja na kutovima. Bitno je samo da je u istoj boji kao i folija. Preostalo mi je samo još oblijepiti maskicu, prišarafiti ručkice i vratiti vrata. Samo ja u ovom trenutku još nisam znala za trik s kvačicama, pa sam se jako mučila, ne bih li je na silu vratila, pri čemu sam malo i rastrgala foliju na tek zaljepljenim vratima, tako i znam koliko je folija kvalitetna jer je izgledalo kao grbotina koja se nije širila dalje. Pa sam tako frustrirana otišla kod Dragoga na kavu u naš kafić kod zgrade jer je ovo bilo nedjeljno jutro i od našeg konobara saznala za taj trik. Na kraju ispalo da su svi to znali osim mene koja sam prethodno i pretražila cijeli YouTube ne bih li saznala kako skinuti šiber vrata s ormara. I ja od sreće kad je ormar bio gotov, stvarno je ispao savršeno, izgleda kao nov i kao da je baš takav originalno napravljen. Dotad sam već postala profesionalka za ljepljenje ovih ormara, pa je drugi bio čista rutina. Već sam unaprijed znala što me čeka i kako ću riješiti škakljive dijelove, pa je sve naravno ispalo još bolje nego na prvom, pa ću vam samo ukratko pokazati kako su tekli i ispali ti radovi. Jedino moram napomenuti da su opet vrata bila problematična, pa se čak i Dragi s njima morao pomučiti.
Jednostavno je teško dohvatiti te kvačice s unutarnje strane. Sad kad sam imala lijepe bijele ormare, konačno sam mogla poraditi na ostatku sobe. Naime, s ormarima u jednoj boji, krevetu u drugoj, kutijama na ormaru u trećoj boji, meni je sve to bilo previše natrpano, pa sam to uvijek nastojala ublažiti s time da barem sve ostalo bude jednostavno, i zato su zidovi u bijeloj boji, posteljina je većinom bila bijela, zavise isto, a na zidovima nisam namjerno imala ništa. Svoju novu sobu sam zamislila potpuno bijelom, koju ću potom upotpunjavati sa raznim detaljima, a ovaj kut je bio idealno mjesto za jednu jednostavnu policu koju sam složila od 3 jednostruke poličice koje se montiraju tako da se nataknu na šipku koja se prišarafi na zid. Naizgled je to bilo jednostavno napraviti, jer nakon što sam odmjerila da budu ravnomjerno položene, pa čak i ravne, i sve to obilježila, shvatila sam da mi to ništa ne vrijedi kad ne znam kako bi to postigla s metalnim šipkama. I tako sam se domislila ovom principu koji rado dijelim s vama, koji planirate u budućnosti postavljati ovakve police. Znači, potrebno je krep traku postaviti na šipku tako da kad je s policom prislonite u položaj kako bi trebala stajati, možete u istom položaju pričvrstiti na zid. Još jednom provjerite da li je ravna i potom obilježite rupe. Dalje je sve jednostavno. Probušiti rupe, staviti tiple i zašarafiti vijke. Zapravo bilo bi da nije postojala problematika. Ove su police naime toliko malene da razmaci između vijaka nisu bili toliko mali da su onemogućavali korištenje strojnog odvijača, pa sam čak i ja izgubila snagu i dragi mi je morao priteći u pomoć. Što se detalja tiče, odlučila sam sobu ukrasiti samo jednostavnim prirodnim elementima, pa sam na police postavila par omiljenih biljčica, kombinacijom umjetnih i živih. Živa je samo ova najdonja, pa sam prvo htjela vidjeti kako će ovdje odgovarati, a onda bih zamijenila i druge sa živima. Ovdje sam stavila i lampice koje su prije samo visile na karniši. One nam služe kao ambijentalno svjetlo koje je sad u ovoj kombinaciji predivno. Sad na red dolazi ovaj prazni bijeli zid za kojeg sam ja originalno imala velike planove, dok na njih dragi nije stavio veto, naravno iz praktičnih razloga. Naime, ja sam htjela ovdje postaviti usku policu po cijeloj duljini, a na koju bi stavila slike, biljke i ostale dekoracije. Potpuno sam u zanosu zaboravila na nedavni potres u kojem je na nas palo sušilo koje je bilo naslonjeno na zid i luster, tako da nikakve slike ni ukrasi iznad glava nisu dolazile u obzir, pa sam morala smisliti novi scenarij. Tako smo i došli do polica u kutu, a za zid sam se domislila jedino dobrim starim posterima i tako dok sam razmatrala mogućnost neke fotonaljepnice za zid, za što sam isprintala neke svoje fotografije koje sam snimila na svojim i Šimijevim šetnjama, shvatila sam da ni one same ne izgledaju neukusno, tako samo isprintane i zaljepljene, kao što sam mislila da će izgledati, pa sam ih odlučila ostaviti. I kako to inače biva sa mnom, od puste lagomosti za svim mogućim fotografijama koje ja želim sve odjednom, ali nažalost to jednostavno ne izgleda ukusno, pa sam se morala odlučiti na samo 4 koje najbolje odgovaraju trenutnom ciljanom izričaju, ali sam se utješila time da ih uvijek mogu zamijeniti. Kad sam bila zadovoljna s posterima, shvatila sam da mi je potpuno prazan gornji lijevi kut, pa sam samo prislonila jednu umjetnu biljkicu koju sam imala, čisto da vidim kako bi tu stajala, i shvatila da je
to baš ono što bi mi odgovaralo, pa sam je odlučila učiniti visećom i objesila je na zid. Nije iznad kreveta, tako da je tu mogla proći. I konačno su na red došle roze kutije koje mi godinama bodu oči i samo su čekale ovaj dan da ih zamijenim prozirnima. Ne volim inače gomilati plastiku, ali ove smo iskoristili za drugu svrhu, tako da nisu bile višak. U ovim mi kutijama inače stoje božićni ukrasi i moram vam reći koliko me samo pogled na njih i mirisi mojih božićnih voskića raduju, tako da sam se morala savladati da ne razmišljam sad o Božiću kad mi tek slijedi najdraža jesen. I sad možemo vidjeti kako u konačnici izgleda moja nova spavača soba. Mislim, nije nova, ali meni stvarno tako izgleda. Jako sam zadovoljna kako izgleda. Jednostavne bijele linije s detaljima biljaka i drveta. Baš sam je tako zamišljala. Hvala vam što ste pogledali ovaj video. Nadam se da će vam biti od koristi. Bilo da planirate oblagati namještaj u folije, postavljati police ili samo tražite inspiraciju za osvježenje svoje spavaće sobe. A do sljedećeg videa vas puno pozdravljam. Bok!